pregles Sanela i dobrodošli na ovo moje imanje i volim raditi motorkom. Evo, kraj tih vanjskih poslova volim i šivati, a uz šivanje evo, izrađujem tulipane koje jako volim. Volim raditi voštane bukete cvijeća, evo, kao i svječice iz kalupa. Uz to se volim baviti slikarstvom, evo, koje je moj, budemo rekli, hobi. I napravila sam si haljinu za taj festival žena, s kojom sam jako ponosna. Puno vam hvala.